Poput neke bajke, poput nekog filma, upravo je to dojam kad posjetite kultnu zagrebačku adresu Krležin Gvozd, to kućni broj 23, u blizini ljetnog kina Tuškanac, a gdje živi jedna od najpoznatijih hrvatskih ljubiteljica umjetnosti, Dagmar Menegalo, koja je u sklopu zagrebačkog adventa ove godine otvorila vrata svoje rezidencije koju slobodno možemo opisati impresivnim muzejem, prepunim dragocjenih slika, skulptura itd. Do sada sam radila intenzivno na mom malom otoku Palmižani. Sad sam 80 godina i vrijeme je da se pobrinem za četvrto dijete, to je moja zbirka. Zbirka tokom 60 godina narasla je na gotovo 3000 komada, a to su djela i radovi ljudi koji su danas, čak i akademici, mnogi, i znače nešto u našem likovnom životu. A kad sam ih ja počela skupljati na tom malom otoku, bili su jako mladi. Poznata hrvatska kolekcionarka Dagmar Menegalo jedna je od najvećih i, kako kaže, ponosnih vlasnica nevjerojatne kolekcije skulptura, slika i drugih umjetnina modernih hrvatskih umjetnika u ovom dijelu Europe. Ona već 60 godina ulaže, financira i podržava brojne umjetnike, pa je tako zaslužna i za stvaranje prve umjetničke kolonije na hrvatskom Jadranu, likovne kolonije na otoku Palmižana, a nedavno se vratila u rodni Zagreb. 60 godina je moja kolekcija bila daleko od metropole u kojoj sam ja odrastala, u kojoj sam imala mladost, u kojoj 60 godina je bila jako burna i bogata. I onda sam se vratila i rekla sam, to su većinom zagrebački umjetnici koji su otišli jer su kod mene mogli stvarati. S druge strane su vrijedni da se vide šta su oni stvorili, da ih ja pokažem njihova djela Zagreba ili Zagreb nepoznat. Njena kolekcija broji više od 3000 skupocijenih umjetničkih djela, a trenutni postav u ovom kulturnom raju na Krležinom gvozdu 23 krase radovi Miroslava Šutaja, Joška Eterovića, Ive Friščića te Ive Ćorkovića. Pomalo sramežljivog Ive Ćorkovića sa Hvara, a koji do sad nikad nije izlagao svoje radove u Zagrebu. Se isplati napraviti izložbu u Zagrebu, ne da bi se predstavio, nego da bi učestvovao u jednoj kreaciji jedne gospođe s njenim iskustvima. No kako se nedavno, kako rekao smo, gospođu Dagmar preselila sa Palmižane u Zagreb, tako je bio red i da ovih dana oni Zagrebčani i turisti koje žele, slobodno, besplatno i opušteno, posjete njen kulturni raj na adresi koju namjerno stalno ponavljamo, kultnom zagrebačkom Krležinom gvozdu 23. Pa je tako fino ekipa iz turističke zajednice grada Zagreba to iskoristila. A sve na sreću Zagrebčana i turista, koji tako ovih dana i narednih tjedana u sklopu zagrebačkog adventa mogu uživati u otvorenom domu, muzeju, rezidenciji gospođe Dagmar. Ovo sve što vidimo su zapravo njezini i skulpture i umjetnička djela koje ona zapravo kroz te sve godine i sakupljala i predstavljala na Palmižani, a posebno je drago za Zagreb da se to počelo događati i u Zagrebu. I zbog toga je to velika stvar i strašno važno da možemo vidjeti djelić te čarolije i te strasti palmižanske i onoga svega što se tamo događalo i ovdje u Zagrebu. U bajkovi cvjetove dame blizu ljetnog kina Tuškanac možete zaviriti sve do kraja siječnja, petkom i subotom od 16 do 19 sati.